Kako za što manje novaca kupiti što više parfema? Ovo je pitanje koje muči svakog parfemskog ljubitelja. Pogledajte ovaj video do kraja i saznaćete kako do kraja godine imati veliku kolekciju parfema. Bok, ja sam Nicole, dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što znate, ovdje možete čuti sve što ste htjeli znati o parfemima. Danas pričamo o tome kako za što manje novaca kupiti što više parfema. Slažem se da definitivno je jedan od skupljih hobija skupljanje parfema, ali kad ste dugo u tome, postoje neke cake. Jedan od odgovora na pitanje otkud mi toliko parfema je to što stavljam parfeme na prvo mjesto. Dakle, dok je nekome možda bitnija nova torba ili cipela ili nešto drugo, meni je bitniji novi parfem. Dakle, stvar je i prioriteta što ćete u kojem trenutku staviti ispred nečeg drugog. Ali stvar je i toga da morate znati pametno kupovati. I upravo o tome pričamo danas, to jest dajem vam savjete kako pametno kupovati. Na Lijepoj.hr uskoro kreću Black Friday popusti, tako da predlažem da iskoristite tu dobru priliku. Dakle, osim što ćete pratiti sniženja, kada vam ponestane neki artikl, stisnut ćete i prati raspoloživost za taj artikl. Što se tiče najboljih kupnji za Black Friday i kako najbolje uštediti za Black Friday, moj prijedlog je da kupujete tester proizvode. Razlika između običnog parfema i testera nije u tome da je tester možda jači ili slabiji od parfema, to vam nije istina, nego u tome što će vjerojatno negdje pisati tester not for sale. I tester vam može nekad doći bez čepa. U ovom slučaju moj je došao sa čepom. Testeri su vam dosta jeftiniji od običnih parfema, upravo radi te prezentacije. Osim toga, možete uvijek kupiti veću mililitražu parfema i onda podijeliti to po pola s frendicom. A ako se ne možete dogovoriti koje će ići bočica, uvijek možete kupiti i ovakve poklon setove gdje dobijete dva parfema. S obzirom na to da je jedan veći mililitraž i jedan manje, dogovorite se koja želi veći, a koja želi manje. Mislim da je ovo jako dobar deal, ovaj poklon set ima sada odličnu cijenu. I kad smo već na Elizabeth Arden, ovo vam je predivan cvjetni parfem, osjeti se jorgovan, osjeti se breskva, nosiv je u svakoj prilici i jako je ženstven. Odličan izbor za sve vas koji volite cvjetne ženstvene parfeme. A osim ovog parfemskog seta, imate i ovaj parfemski set Klo Bebica. Dobijete Klo Nomad i obični Klo. Meni je ovo odlično za podijeliti s frendicom ili ako vi volite si skupljati bebice doma, ja ako volim skupljati bebice, jako mi lijepo izgledaju kao ukrase na polici, baš volim imati to doma i jako je teško naći ove mini bočice parfema. Ili ako tražite nešto za poklon, mislim da je ovo super da se nadopuni nekakav poklon da dodate onako jednu malu bebicu parfem. Znamo da Chloe svi vole, tako da definitivno ne možete fulati. Kad smo već kod bebica parfema, ima vam i ovaj Guess set. Guess Seductive i Guess Seductive Noir. Guess Seductive je stvarno predivan, zavodljiv, lagani, cvjetni parfem. Mislim da je parfem s kojim ne možete fulati, koji će se svidjeti svima. Guess Seductive Noir je već malo ozbiljniji od klasičnog Seductive-a. Malo onako ima aromatičnu notu koja mu daje karakter i čini ga odličnim za noćne izlaske. Imam još savjeta kako uštediti pri kupnji parfema. Za Black Friday na Lijepoj.hr sve će biti na sniženju, a tamo možete pronaći i nešto za njegovo tijelo, lica i make. Tako da pogledajte od svojih bližnjih kome što fali. I onda se dogovorite, skupa naručite i možete podijeliti troškove dostave ili ćete čak preći iznos pa nećete ni trebati platiti dostavu. To su vam bili moji savjeti kako za što manje novaca kupiti što više parfema i što prije proširiti svoju parfemsku kolekciju. Recite mi kako vam se sviđaju moji savjeti. Hvala vam puno što me pratite, puse bok!